To je mračna noć na ruskoj obali, a Oleg pomaže grupi krijumčara ukrasti 1 tonu kavijara na malom brodu. Mornar kojeg je unajmio protestira protiv te ideje, podsjećajući ga da njegov brod može nositi samo 600 kg, i ne mijenja mišljenje čak ni kada mu Oleg ponudi više novca. To nije dovoljno da Oleg odustane, on se pretvara da zove svoju ženu, ali zapravo razgovara s krijumčarom i govori mu da kaže da teret ima 600 kg kako bi Mornar pristao. Trik uspijeva i Oleg uspijeva ukrcati tonu kavijara na brod, ali ne uspijevaju otići daleko, brod i teret polako tonu, i muškarci nemaju izbora nego plivati do obale. Kada Mornar zatraži da mu se plati za štetu na brodu, Oleg mu daje svoj novi i moderni auto, pa ostaje s Mornarovim starim raspadnutim vozilom i dugom od milijun kod krijumčara. Sljedeći dan, Oleg odlazi vidjeti svoju djevojku Svetu u banci gdje radi kako bi zatražio kredit, ali ga ne može dobiti jer još nije otplatio onaj koji je već uzeo. Želeći pomoći, Sveta nudi alternativno rješenje, mogli bi zatražiti pomoć od njezine obitelji jer posjeduju kuću. Olegu se ta ideja ne sviđa jer ne može podnijeti Svetinu obitelj i radije ih ne bi ponovno vidio, ali nema izbora. Odvoze se do njezine kuće gdje cijela obitelj živi zajedno. Tu je Svetin otac Boris, koji voli pjevati čudne pjesme i nije napustio kuću 5 godina jer je tražen čovjek. Njezin djed s majčine strane Pavel, koji želi da već jednom umre. Njezina sestra Rita, koja radi kao računovođa u kazalištu, ali želi biti izvođačica. Njezin brat Tolik, koji želi ući u vojsku, ali ne može zbog astme i voli trenirati pse. I njezina sestra Saša, mlada djevojka koja stalno sanjari o tome da postane odrasla žena. I zaljubljena je u Svetinog dečka. Oleg pokušava razgovarati s Borisom o svom financijskom problemu, zašto mora čekati dok ne završi s pjevanjem. Kada Boris konačno čuje što ima za reći, poludi, misleći da je prodaja kuće kao prodaja njegove obitelji u ropstvo. Oleg pokušava objasniti da nitko neće ništa izgubiti, samo mu treba pismo jamca, ali je to beskorisno. Borisov odgovor je i dalje ne. Odjednom, njihovu svađu prekida mitir koji prolazi kroz krov i pada usred kuće, udarajući Pavela. U početku, obitelj izlazi van misleći da su možda napadnuti, ali čim vide meteorski pljusak na nebu, shvate što se događa i vrate se unutra provjeriti djeda. Nakon što su ga odveli u krevet, Oleg i braća i sestre počnu kopati kako bi izvadili meteorit i prodali ga, ali jedan po jedan, braća i sestre odlaze spavati i ostavljaju Olega da sam kopa. Ne završi do jutra, i kada izađe iz rupe, nađe Pavela kako ga zove iz kreveta da mu kaže da je na umoru. Oleg želi pozvati hitnu pomoć, ali Pavel to zabranjuje, dovoljno je dugo živio i želi napustiti ovaj svijet u miru. Prije nego što umre, daje Olegu posljednju poruku da prenese svojoj obitelji, svi mogu otići k vragu. Nakon što provjeri Pavelov puls kako bi bio siguran da je stvarno mrtav, Oleg žuri do Svete da joj prenese vijest, ali ona duboko spava i ne obraća pažnju. Oleg na kraju zaspi pored nje, a kada Tolik kasnije dođe pokazati mu nešto, Sveta je nestala. Oleg slijedi Tolika u dnevnu sobu i nalazi mitir koji se pretvorio u čudnu tekućinu. Saša je dobila nadljudsku snagu, a Rita može letjeti. Sveta se pojavljuje trenutak kasnije, s pola tijela nevidljivo, a Pavel im se iznenada pridružuje, živ i zdrav. Ali kada Rita ne može kontrolirati svoju novu sposobnost i odleti kroz rupu na krovu, brzo pada na tlo, a Pavel ponovno umire dok Sveta postaje potpuno vidljiva. Nakon što pomognu Riti da se vrati unutra i vežuje kako ne bi ponovno odletjela, što uzrokuje da se Pavel probudi, dolaze do zaključka da im je mitir dao posebne moći. Sveta misli da bi trebali pozvati vlasti, i čim napusti sobu, Pavel ponovno umire i Rita prestaje lebdjeti. Čini se da ove posebne sposobnosti rade samo ako su svi zajedno. Odlaze kod doktora da ga pitaju o tome, ali doktor kaže da su zdravi i da nema ništa loše s njihovim tijelima. Ovaj prekidni efekt koji se javlja kada se razdvoje mora jednostavno biti dio načina na koji njihove moći rade. Kasnije tijekom večere, raspravljaju o tome što bi trebali učiniti s ovim moćima. Rita želi nastupati, ali Pavel misli da će ljudi eksperimentirati na njima ako saznaju. Dok Tolik hrani svoje pse i otkriva da ih sada može razumjeti, Oleg govori Borisu da bi obitelj trebala nastupati na televiziji i biti plaćeni za to, ali Boris odbija da se njegova obitelj koristi na taj način. Kada odu u krevet, Oleg pita Svetu o novcu koji drže u banci, dok ona razmišlja hoće li imati nevidljivu djecu. Sljedećeg jutra, Pavel pokušava objesiti se, ali je to besmisleno, sve dok je u blizini svoje obitelji, ostaće živ. Boris otkriva da je njegova moć teleportacija kada ode u kupaonicu i previše se napne kako bi se olakšao, te odlučuje da obitelji treba mali odmor kako bi se nosila s ovim. Grupa odlazi na jezero pecati, a dok Boris uči kontrolirati svoju moć, Oleg izlaže svima plan koji je smislio, trebali bi zajedno opljačkati banku. Sa Svetom koja je nevidljiva, samo treba ući i izaći s vrećom novca dok svi ostali sjede u autu u blizini kako ne bi izgubila svoju sposobnost. Rita, Tolik i Saša suza, ali Boris i dalje odbija ideju, čak kaže da mu nije stalo ako Oleg ode i ne mogu koristiti svoje moći više. Ljut, Oleg ulazi u auto i Sveta ga slijedi nakon što kaže svojoj obitelji da stave Pavelovo tijelo u podrum dok se ne vrate. Na cesti, Oleg pokušava uvjeriti Svetu da je njegov plan dobra ideja, ali ih iznenada zaustavlja drugi auto. To su krijumčari, koji žele svoj novac. Oleg im kaže da bi ga mogao imati za mjesec dana, ali oni to ne mogu prihvatiti, platit će im za tjedan dana ili će mu prodati organe na kineskom crnom tržištu. Nakon što krijumčari odu, Sveta napokon shvaća da Olegov dug nije samo pitanje novca, već i da njegov život visi o niti, pa pristaje pomoći mu. Sljedeći dan, par vodi Borisa vidjeti prekrasnu novu kuću koju bi mogli kupiti ako slijede plan. Boris ne misli da mu treba nova kuća, ali Sveta napokon staje u svoju obranu i govori mu da je obitelji dosta stare trošne kuće i da će se preseliti bilo gdje postoji funkcionalni toalet. Boris i dalje odbija, ali kada Sveta počne plakati i istakne da prvi put u životu traži njegovu pomoć, a on ne želi slušati svoju kćer, Boris napokon popušta i pristaje opljačkati banku.
Nakon što su raspravili detalje o tome kako će to izvesti, obitelj slavi novi život koji će imati, a Saša neprestano prekida Olega i Svetu kada pokušavaju provesti neko privatno vrijeme zajedno. Sljedećeg jutra čak stavlja šminku kako bi impresionirala Olega. Oleg je iznenađen kada iznenada svi članovi obitelji počnu postavljati uvjete ako žele da surađuje s njima. Pavel želi biti kremiran nakon što pljačka završi, Rita želi letjeti pred publikom, a Saša želi izaći s njim na spoj. Oleg misli da previše traže i odbija surađivati, ali ga Boris grdi i govori mu da ako želi biti dio obitelji, onda će im pomoći za uzvrat ili je dogovor gotov, pa Oleg nema izbora nego ispuniti želje svih. Nakon što su posjetili kazalište gdje Rita radi i dogovorili njezin nastup, Oleg konačno otkriva koja je njegova moć dok je u krevetu sa Svetom, može iz prsta izlučivati vodu, što Sveta ističe da je korisno za zalijevanje biljaka. Sljedećeg jutra, Saša se pridružuje paru kada idu provjeriti banku koja će biti njihova žrtva. Nije to ona u kojoj ona radi, pa mogu izbjeći sumnju. Dok raspravljaju o detaljima, Saša pita što bi se dogodilo ako Sveta bude uhvaćena i poslana u zatvor, pitajući tko bi se brinuo o Olegu. Zabavljena, Sveta se igra i govori joj da to može učiniti. Kada se vrate kući, saznaju da je toliko brija u glavu jer je konačno primljen u vojsku, što znači da neće biti dostupan za pljačku banke. Boris je tužan što će izgubiti sina, ali Oleg ne može prestati razmišljati o planu, pa povlači neke veze među svojim kontaktima i nagovara vojsku da razgovara s Tolikom i kažu mu da je sve bila greška. Tolik je očito bijesan i uznemiren zbog ovog preokreta, ali Boris ne krije koliko mu je drago što je vojska, prema njegovim riječima, progledala. Oleg tješi Tolika, govoreći mu da nakon što opljačkaju banku može razgovarati s nekim ljudima koje poznaje i dobiti ga unutra, zadobivši Tolikovo povjerenje dok ga grli. Zatim odlaze u pogrebno poduzeće kako bi dogovorili Pavelovu kremaciju. Zaposlenik im daje komad papira koji Pavel može zalijepiti na prsa kako bi, kada ga policija pronađe mrtvog, znali gdje ga odvesti. Nakon toga, Oleg vodi Sashu na ručak u fancy restoran dok ih obitelj promatra izdaleka, a Sveta nevidljivo sjedi pored njih kako bi pazila na svoju sestru. Saša želi da je Oleg povede sa sobom nakon pljačke jer ne može podnijeti svoju obitelj više, ali prije nego što je Oleg može odbiti, prekidaju ih krijumčari, koji također jedu tamo. Približavaju se kako bi ispitivali Olega, a kada Saša primijeti da su loši momci, ustaje i ne oklijeva ih prebiti. Cijela obitelj počinje bježati kako bi izbjegla nevolje, uzrokujući da Saša izgubi svoju super snagu i konačno ostavi krijumčare iza sebe. Kasnije, obitelj provodi noć slušajući Tolikovog psa kako pjeva himnu. Sljedećeg dana, konačno je vrijeme za izvršenje plana. Oleg parkira auto preko puta pod suncem, jer u sjenovitoj uličici koju Boris pokazuje postoji znak zabrane parkiranja. Kako može učiniti nevidljivim samo svoje tijelo, ali ne i svoju odjeću, Sveta je skida prije nego što uđe u banku, nevidljiva i gola, zajedno s Olegom. Prati zaposlenike kako bi naučila sve lozinke i šifre sefa, dok Oleg fotografira tlocrt u slučaju da trebaju pobjeći. U međuvremenu, Borisu je dosadilo sunce i odlučuje premjestiti auto u malu uličicu kako bi dobio svježi zrak. Ovo se pokazuje kao problem, to područje je rezervirano samo za parkiranje oklopnog vozila banke, i kada jedno od njih stigne, traže obitelj da se makne. Boris odbija jer bi to uzrokovalo da Sveta postane vidljiva, pa kada vide da nemaju drugog izbora, čuvari koriste svoje vozilo da odguraju auto. Kako se Sveta pojavljuje pred zaposlenikom i klijentom koji ne mogu vjerovati što vide, obitelj zove Olega, koji žuri van i pomaže im povući Pavelovo tijelo ispred banke kako bi svi bili bliže Sveti. Ona odmah povrati svoje moći i nestane, pa dvojica muškaraca koji su je vidjeli misle da su halucinirali. Obitelj se sprema otići, ali ih zaustavlja policija, koja samo želi provjeriti ih. Međutim, Boris misli da je tražen čovjek i teleportira se, pojavljujući se unutar policijskog vozila bez da je to želio i biva uhićen zbog toga. Satima kasnije, Oleg ga izvlači nakon što je izgubio još jedan auto kao plaćanje, i kada stignu kući, govori obitelji da Boris zapravo nije tražen i da je sve bilo njegova mašta. Bijesan, viče na sve zbog neprimjerenog ponašanja i tjera ih da obećaju da neće biti više svađa ili zloupotrebe svojih moći. Sljedećeg dana, međutim, još uvijek moraju odvesti Ritu u kazalište, jer je to bio dio dogovora. Kada dođe njezin red za nastup, vidi da je velika gužva, uključujući ljude koje poznaje, i dobiva tremu. Rita izvjeće iz kazališta, ne želeći više nastupati, i kada Oleg ide za njom, pronalaze ga krijumčari, koji ga odvode na pozornicu i bacaju ga okolo dok ga tuku, čineći ga novom predstavom dana. Kada konačno završe i puste ga, Oleg je toliko ljut i povrijeđen da vrijeđa cijelu obitelj zbog neuspjeha koje neprestano doživljavaju, nazivajući ih lijenim, sebičnim budalama, sposobnima koristiti najbolju tehnologiju na svijetu samo da se češu po guzici. Oleg pokušava napustiti ih, ne želeći imati više posla s njima, ali Boris dobiva ideju i odlučuje ga oteti. Kada padne noć, obitelj se vraća u banku, spremna za pljačku. Dok Pavel odvraća pažnju nekim pijanim muškarcima koji se motaju u blizini tako što pije gorivo i pali svoj dah, ostatak obitelji prekriva lica i priprema se za napad. Saša gura kamion ispred ulice na kojoj se nalaze kako bi sakrili što rade, a zatim povlači lanac koji je Rita stavila na prozor, otvarajući rupu u zidu. Boris se teleportira unutra i Saša baca Svetu u rupu prije nego što je Rita podigne i odnese tamo s ostalima. Zatim, Sveta koristi kodove koje je naučila kako bi deaktivirala alarm i Saša jednostavno podiže sef i baca ga na ulicu. Dok obitelj počinje uzimati novac i ubacivati ga u auto, stiže policija, ali Tolik ih drži zauzetima šaljući pse na njih. Kada uzmu sav novac koji su mogli, bježe nakon što pokupe Pavela, koji ostavlja vatru iza sebe dok bježi. Sunce je izašlo kada stignu dovoljno daleko od banke da stanu i proslave. Pavel koristi taj trenutak da ih podsjeti na posljednji dio dogovora i zamoli ih da ga ostave kako bi konačno mogao umrijeti. Nakon što su se svi oprostili od njega, obitelj odlazi, ali se uzrujavaju kada vide Pavelovo tijelo kako pada mrtvo i vraćaju se kako bi mu pomogli.
Pavel to ne prihvaća i viče na njih, podsjećajući ih da je to ono što želi. Boris upada i kaže da bi trebali živjeti zajedno kao sretna obitelj, ali Oleg ga podsjeća da ne mogu ostati jer plan koji su izveli nije bio tako gladak kao originalni i policija će ih prije ili kasnije pronaći. Osim toga, oni Sveta već su planirali otići u Tajland, Tolik će otići u Moskvu, a Saša i Rita žele otići u Brazil. Djevojke žele da Boris ide s njima, ali on nema vremena odgovoriti jer Pavel kaže da je pozvao policiju kako bi pronašli njegovo uskoro mrtvo tijelo, pa obitelj konačno odlazi zauvijek. Vidjevši kako njezin djed umire, Sveta je istinski uznemirena i odbija uzeti novac kada Oleg počne dijeliti nekoliko sati kasnije, govoreći da bi ga trebali vratiti. Oleg odbija, pa ga Sveta izbacuje iz auta, govoreći da više ne želi biti s njim. Vidjevši da se obitelj zapravo nije promijenila, Oleg odlazi i rješava svoje poslove. Plaća krijumčarima što im duguje, a zatim sakriva ostatak novca tako što ga lijepi na svoje tijelo ispod odjeće. Kada ode na aerodrom, spreman napustiti zemlju, vidi na vijestima da je obitelj uhićena dok su pokušavali vratiti Pavelovo tijelo iz pogrebnog poduzeća. Isprva se trudi ignorirati to, ali kada se ukrca u avion, više ne može nositi krivnju i vraća se u grad kako bi im pomogao. Njegova prva stanica je pogrebno poduzeće, gdje pokušava podmititi zaposlenika da mu vrati tijelo. Vidjevši da ima toliko ljudi očajnički željnih da imaju Pavela, čovjek traži milijun i ne prihvaća nijedan od manjih iznosa koje Oleg pokušava pregovarati. Kako nema drugog izbora, Oleg plaća sav novac koji ima i uzima Pavela sa sobom do suda gdje se obitelj sudi. Čim uđu unutra, svi povrate svoje moći i nastane kaos. Boris se teleportira iz kaveza i dok on i Pavel počinju tući ljude, Saša lomi kavez kako bi oslobodila svoju braću i sestre. Zajedno nokotiraju nekoliko policajaca dok ostali ljudi bježe, i sada kada su svi ponovno zajedno, Boris prihvaća da ovaj vrsta luda plana službeno čini Olega dijelom obitelji. Vani ih čeka skupina naoružanih policajaca, koje Rita odvraća leteći iznad njih i pretvarajući se da je religijska pojava. To im daje dovoljno vremena da ukradu auto i pobjegnu, ali policija ubrzo dolazi k sebi i počinje ih progoniti kroz grad. Boris se teleportira unutar jednog od policijskih automobila kako bi ih natjerao da se odvezu, Saša gura druge svojom nadljudskom snagom, a kada slučajno prođu kroz štanc s povrćem i ogledalo se zaprlja, Olega čisti vodom koju izlučuje iz prsta. Saša ponovno koristi svoju snagu kako bi pomogla autu da naglo skrene, uzrokujući sudar svih policijskih vozila osim jednog. Uspijevaju ga konačno izgubiti kada Rita ustane i podigne auto dok leti, čineći da auto lebdi s njom. Neko vrijeme kasnije, obitelj se sastaje s krijumčarima i plaća im da ih sakriju u jednom od svojih kontejnera kako bi neprimjećeni pobjegli u Tajland. Sada imaju 20 dana ispred sebe gdje će jedino društvo biti jedni drugima.